svoje žigrane i nema lijepe čuj stane kada pjesmo riječi grane. Ostani svoj Jane, kuda ćemo sada, što se suda osjetile, a srca nam srca nam vlada. Sretan ti rođendan, sunce moje drago. Radosna se pjesma pjeva, vesele se noćasti, tvoj rođendan proslavljamo, nek je sretna ljubavi, tvoj rođendan proslavljamo, nek je sretna ljubavi. Sretan ti rođendan, sunce moje drago, volim te volim, ti si moje blago. U životu cvijeta i sretan živi mnogo ljeta. Neka ti svijeće u životu cvijeta i sretan živi mnogo ljeta. Drage dame i gospodo, dragi prijatelji i porodico, ove bratke su. Hvala vam svima što ste danas ovdje sa nama da proslavimo jedan poseban trenutak. Zasluženi odlazak u penziju mog oca, našeg oca. Vaše prisustvo večeras znači mnogo, ne samo njemu, već i svima nama. Danas je tvoj dan kada slavimo tvoj trud i uspjeh. Sada je vrijeme da uživaš u plodovima svog rada, da se posvetiš stvarima koji voliš i da uživaš u svakom trenutku. Hvala svima koji su pomogli da ovo večer bude posebno i koji pomagaju. Hvala što ste došli i učinili ovaj trenutak nezaboravnim. Živjeli! Živjeli! Šta već čini? Ne, ovdje samo eto da... Polako. Rodice ti još nešto. Ovo je da nam bude zdrav, sretan. I naprimaš na svoje pjesme. Gdje ne vidi se ova izraz? Sve dobra. Onda mačice kaže za muža, za sve su te. Dušo
Ja se nisam
Naravno za Srbiju